Hrvatski novinar i književnik Drago Hedl izrazio je zadovoljstvo što prvu inozemnu promociju knjige Vrijeme seksa u dobo nevinosti ima baš u Tuzli. Podsjetio je da je reč o romanu koji se nadovezuje na knjigu Donjodravska obala u kojoj se osvrće na djetinjstvo proživljeno u Osijeku 50. godina prošlog stoljeća, a u novom romanu nastavlja priču, odnosno prisjeća se mladosti i svih ljepota i zamki koji ovaj period nosi. To je jedna polubiografska priča jednog čovjeka koji u nekim srednjim godinama ispituje svoj život, propituje se da li bi možda njegov život krenuo nekim drugim tokom, da je jednog dana u nekom gradu išao u drugom stranom ulice, a ne onom kojim išao i sreo osobu s kojom je proveo dobar dio svog života. To je dakle jedna, rekao bih, malo nostalgična priča o mladosti iz perspektive osobe koja je davno bila mlada i koja promatra svijet kroz tu vizuru svojih ranih lijepih godina. Inače, autor je više puta nagrađivan kao književnik i kao novinar, a njegove tekstove objavljivali su i brojni svjetski mediji. Govoreći o stilu Hedlovog pisanja, književnik Davor Špišić naglašava kako on u svojim djelima povezuje strast novinara i strast pisca. Njegovi novinarski tekstovi uvijek imaju jak naboj dobre priče, u skladu naravno sa činjenicama koje razaraju sve ove pogotovo loše momke koje on u svojoj karijeri novinarskoj fino je prao i prokazivao. Dakle, uvijek imaju jako, jako priču koja je gotovo na rubu fikcije. Kad čitate njegove novinarske tekste o aferama o kojima piše, ne možete vjerovati, ako imalo imate pameti u sebi, ne možete vjerovati da je to doista istina, a stvarnost nas naravno demantira. A s druge strane, njegova fikcija, njegove drame, kratke proze, romani, uvijek imaju jak, jak naboj nekakve novinarske, gotovo reportažne, gotovo isljedničke funkcije, tako da je to prelamanje jednoga i drugoga nešto što je zapravo jako dobar pogonski motor u njegovoj cijeloj karijeri. Roman Donjodravska obala će uskoro biti postavljena pozorišnim daskama, već sljedeće godine planirana je ekranizacija Hedlovih krimi romana. Sljedeće godine bit će u Hrvatskom narodnom kazalištu u Osijeku izvedena predstava Donjodravska obala po ovom prvom romanu, a u jesen sljedeće godine trebalo bi krenuti snimanje televizijske serije po krim romanima. Ja sam napisao dva krimića, sada trenutno pišem treći, to će biti jedna zaokružena cjelina, jedna trilogija krim. Tako da, eto, doživjet će i nekakvu drugu verziju osim ove književne, ta moja, razumijemo i tako, djela ili romani, jer to me raduje, jer ću vidjeti dakle, kako drugi doživljavaju ono što sam napisao, zanimaju me kako će oni vidjeti moje junake, kako sam ih ja vidio, i u svakom slučaju to je jedan lijepo iskustvo koje književnik može očekivati i koje svakog veseli. Književnik Drago Hedl na kraju istakao kako je impresivno što grad Tuzla čini toliko da bi održao književne susrete na visokom nivou, okupljajući velike književnike sa prostora Balkana. Naglašava da je Tuzla svijeta o primjeri drugim sredinama kako se može pomagati književnosti, ujedno i pomagati ljudima da se druže i razmjenjuju iskustva.